Koje su uobičajene nuspojave fenilefrina? Fenilefrin je lije koji se obično koristi kao sredstvo protiv kongestije za osobe koje pate od prehlade, alergija ili nadražaja sinusa. Iako ga mnogi toleriraju, neki mogu doživjeti nuspojave. Nuspojave fenilefrina mogu biti blage i mogu uključivati iritaciju nosa ili želučane smetnje. Međutim, poznato je da ovaj lijek uzrokuje brojne ozbiljne nuspojave kao što su visoki krvni tlak, alergijske reakcije i bol u prsima. Neke od najčešćih nuspojava fenilefrina su obično umjerene i kratkotrene. Budući da se ovaj lijek može uzeti kao sprej može izazvati suhoću, peckanje ili peckanje u nosnim prolazima. Ostali blagi neželjeni učinci fenilefrina mogu uključivati probleme želucem, vrtoglavicu, razdražljivost, nemir ili poremećaj spavanja. Iako se općenito smatra da je neuobičajeno, neki će doživjeti ozbiljnije nuspojave fenilefrina. Alergijske reakcije nisu neuobičajene i mogu se pojaviti u vidljivom oticanju ekstremiteta, nosa ili grla. Ova reakcija također može uzrokovati poteškoć u disanju ili bolne osi na koži. Uz osip, ovaj lijek također može uzrokovati prekomjerne modrice na koži ili krvarenje. Za osobe s bolestima srca, hiperplazijom prostate ili epilepsijom, nuspojave fenilefrina mogu biti posebno problematične. Kako ovaj lijek može uzrokovati bol u prsima povećanje krvnog tlaka i smanjenje otkucaja srca, osobe s kroničnim povišenim krvnim tlakom se obeshrebruju u uzimanju ovog lijeka. Osim toga, fenilefri može uzrokovati pogoršanje simptoma za osobe koje pate od hiperplazije prostate. Poznato je da ovaj lijek negativno djeluje na antikonvulazivne lijekove i može izazvati napadaje kod pacijenata s epilepsijom. Ostale teške reakcije mogu uključivati nesvjesticu kao i osjećaj peckanja u nogama ili rukama. Promjene raspoloženja, ponašanja ili mentalnog stanja su rijetke, ali moguće, kao i smanjenje učestalosti mokrenja. U nekim slučajevima pacijent može također osjetiti izrazi tremor ili slabost u ekstremitetima. Iako su ozbiljne nuspojave češće u osoba s određenim zdravstvenim stanjima, oni koji su inače zdravi mogu biti pogođeni. Mala djeca imaju veću vjerojatnost da razviju negativne reakcije jer njihova tijela brzo apsorbiraju lijekove, što može dovesti do predoziranja. Djeca koja razvijaju reakcije mogu imati simptome kao što su drhtanje, povećanje brzine otkucaja srca, blijeda koža ili znojenje. Ovaj lijek se ne preporučuje djeci mlađoj od 4 godine.